Korta je brand koji se bavi proizvodnjom proizvoda za eksterijer. Kombiniramo tradiciju istarskog kamena sa inovativnim tehnologijama i nekako nastojimo svijetu donijeti dašak istarskog lifestyle-a. Znači, nas 5 mentora s Ekonomskog fakulteta sudjelujemo u ovom projektu, dakle, iz različitih područja. Do sada smo imali puno iskustava na fakultetu, kako sa poduzetnicima, tako i sa studentima u sličnim projektima, u startup inkubatorima, tako da iskustva za sada dosta imamo. A očekivanja su da sa poduzetnicima zajedno, dakle, sa njima razrađujemo njihove ideje, da im pomognemo sa nekim našim prijedlozima, znanjima, koliko možemo, da što bolje razrade svoje ideje i da budu što konkurentniji na tržištu. Očekivanja su prije svega da ću steknuti nekakva nova poznanstva, pa možda i poslovna partnerstva i nekako dobiti i sa strane drugih mišljenje o nama i tome što mi radimo. Poduzetništvo je jedna od najvažnijih tema i u strategiji razvoja urbanog područja i u planu razvoja grada. Jako mi je drago da danas među ovih 15 poduzetnika ima i mnogo njih iz samog grada Pule, a iz šireg urbanog područja. Nadam se da će im cijeli ovaj program mentorstva jako puno pomoći i želim im da što bolje iskoriste sve prilike i znanja koja će dobiti tijekom ovog programa. Jedan jako lijep projekt koji se odnosi na poduzetništvo, koji se financira kroz, dakle, ITU mehanizam, Coworking Pula. Mislim da je jedan objekt koji je bio onako ruševan, loš, danas ispada nešto sasvim novo, lijepo, moderno, urbano, ali najbitnije, dakle, u funkciji upravo poduzetništva, gdje će se start-upovi i poduzetnici moći okupljati, iznajmiti prostore, izmijeniti iskustva, mišljenja, dakle, jedna, rekao bih, jako lijepa priča za grad Pulu i Istarsku županiju.